Trenutna epidemija koronavirusa pogodila je svako područje ljudskog djelovanja, a posljedice na gospodarstvo još u potpunosti nisu poznate. Epidemija je utjecala na brojne gospodarske grane, a unatoč potporama za očuvanje radnih mjesta, jedan dio radnika ostao je bez posla. Zato je Zaklada Hrvatska za djecu dio sredstava namijenila obiteljima koje su ekonomski pogođene COVID-19. Vrlo brzo kako je vlada donijela mjere sa pandemijom COVID-19, tako smo se mi brzo prilagodili i promijenili svoj pravilnik o vrstama i uvjetima dodjela potpora, te uveli jednu potpuno novu potporu uz sve one druge koje imamo, a koje su sve vezane uz poboljšanje uvjeta rasta i razvoja djece i mladih u Republici Hrvatskoj. Pa smo tako i uveli potporu za sve one koji su tijekom mjeseca ožujka, travnja ili kasnije ostali bez posla. Na ovaj poziv mogu se javiti svi koji su bez posla, ostali kao posljedica nemogućnosti obavljanja djelatnosti usred epidemije. Tražimo izjavu poslodavca da je razlog ostanka bez posla i prijava na Zavod za zapošljavanje upravo ekonomski uvjetovan otkaz zbog pandemije COVID-a. Takvim obiteljima uz skraćenu proceduru bez puno tražene dokumentacije omogućavamo jednu jednokratnu pomoć u visini 3250 kuna ukoliko ima jedno dijete, a za svako dodatno dijete u obitelji dodajemo 500 kuna po djetetu. Pomoć je to dobro došla obiteljima pogođenim ekonomskom krizom uzrokovanom ovom epidemijom. To je jedna naša, ajmo reći, injekcija, naš mali doprinos o situaciji u kojoj trenutno se nalazimo. I evo, kako uvijek nastojimo biti neka učinkovita platforma, odnosno ekstenzija vladinih mjera i aktivnosti koje su usmjerene ka djeci u Republici Hrvatskoj, pa smo i u ovom slučaju brzo reagirali. I ova objava je zbog toga da javnost što više sazna za potporu koju imamo, pa evo da nam se prijavljuju da budemo u mogućnosti pomoći. Sve informacije o potpori zaklade, koja se daje sukladno financijskom planu i raspoloživim sredstvima, mogu se pronaći na web stranici zaklade. Naša stranica je na www.zhzd.hr. Kliknuti na fizičke osobe, potpore fizičkim osobama, navedeno je svih 26 potpora, kliknuti na potporu COVID i izlistat će se i obrazac koji treba ispuniti i poslati nam skeniranoga, kao i ostala dokumentacija, a to je potvrda sa Zavoda za zapošljavanje, izjava poslodavca, broj članova kućanstva, za svako dijete rodni list. Kako ističu iz zaklade, ovo je jedna od 26 potpora koje su na raspolaganju građanima. Redovito zaprimamo zahtjeve građana, odnosno fizičkih osoba za potpore za bolesnu djecu, za djecu u sustavu obrazovanja, za teške životne okolnosti. Mi dajemo potporu za udomljavanje beba od 0 do 3 godine i isto tako jednokratnu potporu za više struke porode, odnosno trudnoće. Također po svakoj rođenom dvojčiku ili trojčiku dajemo jednokratnu potporu 2000 kuna. Za svaku udomljenu bebu dajemo potporu 3000 kuna. A to je samo dio potpora. Financiramo terapije bolesnoj djeci, medicinska pomagala, invalidska kolica. Imamo i potpore za nadarenu djecu također. Kupili smo neke instrumente, pa tako čak uspjeli održati koncert na kojem su naši štićenici na instrumentima kojim je zaklada kupila u Hrvatskom glazbenom zavodu i nastupili. U susret novoj školskoj godini, idući tjedan bit će otvoreni natječaj za stipendiranje učenika srednjih škola. Naša mjesečna potpora je 500 kuna, dodijelit ćemo 100 godišnjih stipendija. Tako da eto, pozivamo građane da prate našu web stranicu, našu Facebook stranicu Zaklade Hrvatska za djecu i imat će 30 dana vremena također za online prijave. Evo, sve što smo planirali u našem godišnjem programu mi provodimo, samo se prilagođavamo način kako ćemo to napraviti, ali provedemo. A u ovim kriznim vremenima svaka pomoć je dobro došla.